U 16. stoljeću, nedaleko od ovoga mjesta, donesena je odluka koja će odrediti sljedećih 400 godina hrvatske povijesti. Mjesto je utvrda Cetin, blizu Cetingrada, a u ovome videu doznaćete kako to da se Hrvatski sabor uopće sastajao na Kordunu, te koga su to hrvatski plemići izabrali za kralja te daleke 1527. godine. Prvo pitanje koje se nameće je zašto su hrvatski plemići uopće trebali novog kralja, odnosno što se dogodilo sa starim. Odgovor se krije 300-tinjak kilometara od Cetingrada, na poljima nedaleko od Mohača, danas u granicama druge države, Mađarske, a tada u sastavu iste Ugarsko-Hrvatske državne zajednice. Tamo se 29. kolovoza 1526. odigrala znamenita Mohačka bitka, u kojoj su Turci nadmoćno porazili Ugarsko-Hrvatsku vojsku. Tada je stradao i mlađahni kralj Ludovik II. Ta je bitka označila kraj moći Ugarskog kraljevstva, a možete sami pretpostaviti što se počelo događati kad je prijestolje iznenada ostalo prazno. I kakve to veze ima s utvrdom Cetin? Nakon Mohačke bitke, hrvatskom plemstvu je bilo jasno da za opstanak bilo kakve državnosti trebaju zaštitu nekog moćnog vladara. Izbor je pao na Ferdinanda I. Habsburškog, koji je i sam bacio oko na Ugarsko-Hrvatsko prijestolje. Budući da on nije bio jedini koji se nadao postati novim kraljem, Ferdinandu se prilično žurilo da izbor za kralja bude gotov što prije. Izbor je bio dogovoren za 21. prosinca 1526. Za tu prigodu Ferdinand je poslao izaslanike iz Graca s ciljem da se izbor obavi prije Božića. No, što se događa nakon toga? 16. stoljeće je, putovanja predstavljaju izazov i opasnost, pa tako i kraljevi izaslanici putuju sporije nego što su planirali, uglavnom zbog zamki i loših puteva. Dok su stigli u Cetin, već je bio badnjak i tamo nisu pronašli nikoga. Naime, hrvatski plemići na badnjak su otišli kućama. Kako piše u povelji, hrvatsko plemstvo je otišlo svojim kućama proslaviti Božić, jer je to stari hrvatski običaj. Vi sami procijenite tko više voli slobodne dane, današnji poslanici u saboru ili ovi od prije 500 godina. U svakom slučaju, kraljevi izaslanici ostali su čekati u Cetinu sve dok se 28. i 29. prosinca nije vratilo hrvatsko plemstvo. Povelja o izboru novog kralja potpisana je pak na samu Novu godinu u Franjevačkom samostanu koji se nalazio ispod ovih zidina. Najvažnija točka Cetingradske povelje bila je pomoć u obrani od Turaka, a Ferdinand se uz to obvezao štititi prava i povlastice Hrvatskog kraljevstva. Povelja je završavala riječima "Tako nam Bog pomogao i sveto evanđelje". Time je sudbina Hrvatske idućih 400 godina najbliže vezana uz Habsburgovce i Austriju. Zanimljivo, tom je prilikom prvi put na nekom državnom dokumentu upotrijebljen grb s poznatim kvadratićima. No, osim borbi s Turcima, Hrvatsku je ubrzo zahvatila prava drama. Hrvatske zemlje zahvatio je naime građanski rat. Zašto građanski rat? Naravno, nisu svi podržavali izbor Ferdinanda za kralja. Na prazno kraljevsko prijestolje oko je bacio i Mađar Janoš, odnosno Ivan Zapolja. Samo 6 dana poslije sabora u Cetinu, Slavonski sabor u Dubravi kraj Čazme proglašava upravo Zapolju za novog ugarskog kralja. Građanski rat uz stanke je potrajao čak 11 godina, a pogodite tko se tim ratom najviše okoristio. Naravno, bili su to Turci.
1529. uspjeli su doći sve do Beča, no grad se ipak uspio obraniti. A što se događalo s Hrvatskom? Veliki dio pao je pod Otomansko carstvo. Tako je bilo i s utvrdom Cetin, koja je ostala u turskim rukama sve do 1790. godine. Potom je zauzimaju austrijske čete, pa još jednom nakratko Turci, pa maršal Marmon, upravitelj Napoleonovih ilirskih provincija, pa opet Austrijanci. U svim tim stoljetnim bitkama s Turcima tvrđava je postala oštećena i praktički neupotrebljiva. Od kraja 19. stoljeća sva vlast je iz ove utvrde preseljena u novo naselje Vališ selo, današnji Cetingrad. Cetinska tvrđava otad stoji napuštena i uglavnom zaboravljena, unatoč burnoj prošlosti ovoga mjesta. Nekad na važnoj prometnici, danas stoji mimo svih važnih prometnih pravaca. Inače je zanimljivo i ime same tvrđave, Cetin, koje je zapravo starohrvatska riječ za tamne i guste šume, koje su nekad bile svud oko ovog mjesta. Danas se tvrđava obnavlja. Općina Cetingrad i udruga Cetin 1527. skupljaju sredstva za obnovu, a 2027. im je plan upravo tu organizirati 500. obljetnicu povijesne sjednice Hrvatskog sabora na kojoj je Hrvatska potpala pod Habsburgovce. Možemo se nadati da će im se plan ostvariti i time ovo povijesno mjesto spasiti od zaborava i daljeg propadanja.